Bog svima, dragi moji, ja sam Ivana Plehinger, dobrodošli danas. Nisam izdržala jednostavno da vam ne pokažem ovu divotu gdje se sada nalazim. Dakle, nalazim se na braču, na slavnoj plaži koja se zove Zlatni rat. Ovo kako mi zvuči glas sada je zato što sam se tako dobro zabavljala sa svojim kolegama iz čitave Europe jučer i neka zvuči tako, jer bilo nam je toliko lijepo. Htjela sam vam zapravo reći da nekada jednostavno koliko god bili usred svega što nam se događa, usred posla, usred nekakvih uh, privatnih problema, usred ovoga što se događa oko nas, je toliko važno da sam sebi kažeš ne ja sada trebam sebe sada trebam nekamo otići otputovati ili uzeti nekoliko sati sam za sebe ja vjerujem da svi koji ste uh, uz mene svo ovo vrijeme znate itekako dobro napraviti nešto tako za sebe ali ono što bi vas molila da si sada uh, uzmete vremena i da mi u komentare napišete kada ste zadnji puta nešto tako napravili sami za sebe ugodili sami sebi u svim svojim gužvama ja vam ne mogu reći koliko posla sam ja ostavila sada u zagrebu da bi bila ovdje i uživala i da bi uzela ovo vrijeme sama za sebe i ne mogu vam reći koliko mi to iznimno mnogo znači i želim vas uhrabriti na to i želim vas pitati kad ste to zadnji puta napravili za sebe. Ako niste, ajde molim vas smislite plan što bi iduće moglo biti dobro na takav način da napravite za sebe jer kad na takav način samom sebi sebe daš, to vam se vraća u sto stručeno, pa i vjerojatno mnogo više od tih sto. Puno ljubavi vam šaljem s ovog mjesta, želim vam svako dobro i spoznaju da je uvijek samo dobro ispred svih nas. Bok! Evo još malo pogledajte koliko je ovdje divno, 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 predivna naša Hrvatska. Ako još možda niste ovdje došli, svakako dođite. Bok svima!